Baš kao na pravoj olimpijadi, sve je krenulo svečanim mimohodom malih sportaša, paljenjem olimpijske baklje i podizanjem olimpijske zastave. A onda su igre mogle početi. Bili smo na trčanju i bacanju loptice. Aha, što je tebi najdraže? Trčanje. Dok je u trčanju bilo bitno biti brži, u nogometu tko će zabiti više golova. Koliko si golova zabio? Dva. Jeste li pobjedili? Ne znam ko će on biti mjesto, ali smo pobjedili. Volim zabijati golove i volim uzeti drugima loptu. Jesi već prije igrala nogomet? Pa da, tri puta. I što ti je najdraže u nogometu? Zašto baš nogomet voliš? Zato jer uvijek zabijemo gol. Za bodrenje su se pobrinuli roditelji i odgojiteljice, koje su male sportaše i pripremale za natjecanja. Kroz određeni period, 2-3 mjeseca u vrtiću smo odrađivali razne programe, pokušali smo vidjeti ko je ipak najbolji u toj disciplini. Već 15. godinu ova se olimpijada održava s ciljem promicanja svih vrijednosti koje nosi olimpijski pokret. Fair play, tolerancija, psihofizički razvoj djece i mi smo jako zadovoljni koliko smo, na koju razinu smo sad došli već sa natjecanjem. Iako je natjecateljski duh bio itekako prisutan, olimpijada je poslala poruku da je bitno sudjelovati. Tko zna, jednog dana možda i na pravim olimpijskim igrama.